wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much here. Hello from the outside, at least I can see that I've tried. We'll be right back.
epizod bukvalno, ja sam bio danas čovjek svijetu, UN je bio baš dobar, bukvalno baš dobar ljudi.
Uspjeli smo level 7, da budemo ludi, baš cool. Nemam više ovo sa, kako se zove, ovo, kako se zove, ovaj booster od XP. Sad ću ja da gledam ljudi dvije, pa ću dobit 5 golda, pa ću još 5 puta da gledam, tako ću ja radit ljudi. I ljudi, mislim da vas je svidio ova epizoda, u en je bio baš dobar i, jesmo ovdje nešto bili, jeste, da imamo metkove, klik! Buj, to je to. Imamo nove metkove i nema više ništa drugo. Imamo 7000 ljudi. Rekao sam vas da ćemo, da ćemo kupiti ovu vafu. Čekaj. Ovaj sa snajperom, znate ljudi, ovaj sa snajperom. Evo ga tu je. Trebam level 9 da bude, koga priga dupe stine. Moram level 10 odmah da bude. Kupit ćemo ljudi opet booster sa XP pa ćemo... Ovaj went, samo malo bilo, samo 8 minuta, a ne malo ljudi. Ljudi, ostavite like i subscribe, sve dok mi je ding, a mi se vidimo na sljedeću epizodu. Ćuuu!